U ovom videu saznaćete kako je Osmansko carstvo postalo najmoćnija sila ranog novog vijeka koja se protezala na čak tri kontinenta – Aziju, Afriku i Europu. Možete li se sjetiti koje je još moćno carstvo u prošlosti također bila velika osvajalačka sila sa površinom na ista tri kontinenta? Riječ je o Rimskom carstvu. Osmanlije su jedno vrijeme bili gotovo nezaustavljiva osvajalačka sila zahvaljujući svojoj organizaciji države, odnosno hijerarhiji, jer se na vrhu nalazio sultan, a odmah ispod njega bila je vojska. Vojska je bila organizirana u različite rodove, međutim svi su muslimani vjerovali ako poginu za širenje islama, odnosno u ovom slučaju širenje Osmanskog carstva, da će dospjeti izravno u raj. To se naziva džihad ili sveti rat. Ovdje na karti vidimo proces širenja Osmanskog carstva. Mi ćemo se koncentrirati na širenje Osmanskog carstva na zapad, odnosno na Europu, a nećemo toliko govoriti o afričkom niti o azijskom dijelu. Osmanlije su najprije prisilili Bizant na plaćanje danka. Dakle, Bizant kao ostatak nekadašnjeg istočnog rimskog carstva nije odmah pao pod Osmanlije, nego je najprije samo priznavao njihovu vlast. No Osmanlijama je to bilo važno, jer je tako njihova vojska slobodno mogla prolaziti preko teritorija Bizanta i osvajati zemlje u Europi. Najprije su osvojili Makedoniju, zatim Bugarsku, a tada su došli do Srbije i tu se odigrala velika bitka na Kosovom polju 1389. godine. To je u stvari bila bitka udružene kršćanske vojske koju je predvodio tadašnji srbijanski knez Lazar i ta vojska je pretrpjela težak poraz od Osmanlija. Nama je bitka na Kosovom polju zanimljiva zato što je ona u današnjoj srpskoj povijesti jedan od najlegendarnijih događaja. Događaj iz povijesti koji svaki Srbin zna, premda su izgubili, pa nam to često nam se može činiti čudno i nerazumljivo. Međutim, u srpskoj svijesti, u srpskoj povijesti, Kosovska bitka se smatra simbolom upornosti, ljubavi prema domovini, žrtvovanju za domovinu. Također, to je događaj gdje je Srbija izgubila svoju samostalnost, tako da je to za njih vrlo važno. Ubrzo poslije bitke na Kosovom polju uslijedila je bitka kod Nikopolja 1396. godine. Nju smo spominjali kad smo govorili o Žigmundu Luksemburškom. To je ta bitka gdje je Žigmund Luksemburški skoro poginuo, pa se je Ugarsko-Hrvatsko kraljevstvo smatralo da je mrtav i onda je uslijedio krvavi sabor križevački i svi događaji o kojima smo govorili prije. 1453. godine bila je velika opsada nakon koje je uslijedio i pad Carigrada. Osmansku vojsku predvodio je sultan Mehmed Osvajač i nakon što su osvojili grad, preimenovali su ga i dali mu novo ime Istanbul. Prema osmanlijskoj tradiciji, ukoliko bi se neki grad ili zemlja predali Osmanlijama bez borbe, morali su samo platiti porez, odnosno danak, i nisu dobili nikakvu drugu kaznu. A ukoliko su pružali otpor, onda su mogli biti i kažnjeni. Carigrad je pružao izniman otpor, čak toliko da su i žene bile uključene kao vojnici u obrani grada, što se u srednjem vijeku gotovo nikada nije događalo. Upravo zbog toga, nakon što su Osmanlije osvojili Carigrad, Osmanska vojska je dobila dopuštenje od svoga sultana da tri dana pljačka, pali knjige, oštećuje umjetnine, ubija, otima žene, uništava crkve itd. Pad Carigrada nam je interesantan zbog toga što se on u današnjoj zapadnoj historiografiji, pa tako i u Hrvatskoj, doživljava kao jedan tragičan događaj gdje je mnogo ljudi stradalo i to je u stvari nešto što se doživljava kao tužno ili loše. S druge strane, u istočnoj historiografiji, u današnjoj Turskoj, pad Carigrada se slavi kao jedan od najvećih događaja u turskoj povijesti, gdje se je pokazala moć, žrtvovanje za domovinu, velika pobjeda itd. Sada ćete pogledati kratak isječak iz jednog filma turskoga o padu Carigrada. Vidjet ćete u stvari duh
toga da se odmah to prikazuje kao nekakav pozitivan događaj. Allahu ekber. Godina nakon pada Carigrada 1463. godine Osmanlije su relativno lako i brzo osvojili Bosnu. O osvajanju Bosne se govori jedna izreka koja u stvari smatra se dovoljno da bi opisala pad Bosne, a glasi Bosna šaptom padne. Dakle, želi se reći da je bilo dovoljno tek šapat da Bosna padne, odnosno da je vrlo lako osvojena. Razlog za to je bila velika nesloga između domaćeg bosanskog plemstva koje se nije uspjevalo međusobno dogovoriti i pružiti otpor Osmanlijama, a također i kralj nije bio na visini zadatka. Govorili smo o tome da je kralj glavni čovjek koji mora organizirati obranu neke zemlje. 20 godina poslije Bosne pala je i Hercegovina, isto relativno brzo, i nakon toga u stvari dolazi na red Hrvatska. Osmansko carstvo je bilo na vrhuncu svog širenja u 16. stoljeću, kada je zauzimalo najveći teritorij, vidimo ga ovdje prikazano na karti, obojano zelenom bojom. U to vrijeme je sultan Osmanskog carstva bilo Sulejman Veličanstveni. O Sulejmanu Veličanstvenog postoje mnoge knjige, priče, filmovi. Jako poznata turska serija je prije nekoliko godina bila prikazivana o njemu. Inače, Sulejman Veličanstveni je postao sultan, odnosno vladar velikog moćnog carstva, relativno mlad, već sa 25 godina.
Njemu je najveći uzor bio makedonski vojskovođa Aleksandar Veliki i doista se može reći da je on uspio ostvariti ono što je htio, odnosno on je za svojega života udvostručio teritorij Osmanskog carstva. Dobio je na zapadu taj nadimak veličanstveni, zahvaljujući velikim osvajanjima, a u osmanskom svijetu ima još jedan nadimak, zakonodavac. On je uredio zakone u Osmanskom carstvu, pa čak je i kroz to svoje zakonodavstvo i poboljšao položaj kršćanskoj raji, ublažio je kazne koje su prije bile odsjecanje ruku, nogu i slično. Glavni cilj Osmanlija, pa tako i Sulejmana Veličanstvenog, bio je osvojiti Beč. Beč je bila prijestolnica dinastije Habsburg, odnosno Habsburgovaca, koji su bili jedna od najmoćnijih velikih dinastija u Europi tadašnjoj i Osmanlije su smatrali da bi osvojivši Beč im bila otvorena vrata prema čitavoj Europi. Taj cilj nisu nikada uspjeli ostvariti, a tu je bila i velika uloga Hrvatske, jer da bi došli do Beča, najprije su morali proći preko Hrvatske, a Osmanlije nisu nikada uspjeli u potpunosti osvojiti Hrvatsku. Ovdje na karti vidimo osmansko širenje i vidimo da su Osmanlije u stvari osvojili veliki dio Hrvatske, a ta njihova osvajanja imale su mnogobrojne posljedice. Jedna od važnih posljedica je seljenje stanovništva prema sjeverozapadu. Dakle, gledajući ovdje na karti, širenje zelene boje, tako su se ljudi selili prema sjeverozapadu bježeći od Osmanlija. Ovdje se trebamo prisjetiti koja je bila uloga Akinđija. Dakle, Akinđije su pljačkali i izostavljali stanovništvo na granici. Normalno da stanovništvo u takvim okolnostima bježi iz tog područja. U to doba, dakle u 16. stoljeću, je veliki dio Srba naselio područje današnje Bosne i Hercegovine i današnje Hrvatske, osobito područje današnje Slavonije i Dalmacije. A Hrvati su brojni i selili na područje koje su njima bila sjeverna, u Austriju i u Italiju i još danas imamo zajednice koje djeluju, zajednice Hrvata koje i danas čuvaju jezik i običaje i tu imamo priliku čuti kako je zvučao hrvatski jezik u 16. stoljeću, jer oni dalje pričaju tim starim, zastarjelim, arhaičnim hrvatskim. To su, na primjer, najpoznatija zajednica u Austriji Gradišćanski Hrvati, u Italiji Moliški Hrvati i ostali. Hrvatska je najmanja bila kada je obuhvaćala samo ovaj narančasti dio koji pokazujemo na karti i taj dio Hrvatske se naziva ostaci ostataka ili na latinskom relikvije relikvijarum. Znači ostaci ostataka nekada moćnog i slavnog hrvatskog kraljevstva svedeni su na ovaj mali dio. Međutim, bit je u tome da Osmanlije nikad nisu u potpunosti uspjeli osvojiti Hrvatsku i Hrvatska kao država uvijek zadržava to svoje državno pravo. Bez obzira na to što Osmanlije nisu osvojili Hrvatsku u potpunosti, velike su bile teške i dugotrajne posljedice njihovih osvajanja. Jedna od najznačajnijih je svakako promjena na prijestolju. Hrvati su zbog osmanlijskih osvajanja izabrali novu vladarsku dinastiju, već spomenute Habsburgovce, jer su se nadali da će im oni pomoći u obrani od Osmanlija. Bez obzira na to, najveću ulogu u obrani od Osmanlija imalo je hrvatsko plemstvo i tu su se mnogi od hrvatskih plemića pokazali kao veliki junaci. Najistaknutije su tu plemičke obitelji Šubići, Zrinski i Frankopani, jednako tako Berislavići i mnogi drugi o čemu ćemo još pričati, a također je veliku ulogu tu ponovno preuzelo svećenstvo. Svećenici su se tu odmaknuli od svojeg prije toga strogo kulturnog i vjerskog djelovanja i prilagodivši se situaciji primili se oružja, mača i kao obrazovani, sposobni ljudi na pojedinim područjima organizirali obranu od Osmanlija i bili jako uspješni u tome. Najpoznatiji i vrlo često spominjani su Luka Ibrišimović koji je vodio, odnosno branio Slavoniju, fra Marko Mesić Liku i mnogi drugi.